Sa kolegama iz Mađarske regije Baranja napravili smo kvalitetnu studiju o potencijalu za strana ulaganja u ovoj regiji, istaknuto je na završnoj konferenciji. Studiju će koristiti u marketinške svrhe, a uručena je predstavnicima regionalne i lokalne samouprave koji će također moći koristiti u prezentaciji ulaganja na našem području. Želim naglasiti da mi ne pretendiramo da to bude, dakle, nekakva dogma i nekakav materijal koji će biti nekakva biblija. Naravno, postoji niz drugih i tvrtki i institucija koje vrijedno rade na sličnim i ovakvim stvarima i mislim da jednim sinergijskim efektom možemo dobiti svi puno više. Izrađene su studije izvedivosti za inozemna izravna ulaganja kao i za poslovni marketing regije. Tako bi se Osječko-baranjska županija pozicionirala kao brendirana destinacija za strana ulaganja, posebice u prekograničnom prostoru s Mađarskom. Hrvatska udruga poslodavaca dosad je sudjelovala u oko 30 europskih projekata, istaknuo je Jakelić, te smatra kako je HUP pokazao da malo drugačije razmišlja od nekih državnih institucija. Krajnje je vrijeme, dodao je, da se u Hrvatskoj drugačije počnemo odnositi prema poduzetništvu. Bez obzira na sam naš trud oko promoviranja i atraktiranja naših regija ili naše države kao investicijske poželjne i povoljne investicijske destinacije, nažalost moram reći da sa strane naše administracije i naše države imamo vrlo skromnu pomoć. To jest, moram reći da u nekim slučajevima se pitamo da li možda neko radi i protiv tih stranih investicija. Jakelić je pozvao sve poduzetnike i predstavnike lokalne samouprave da iskoriste ovu studiju. U okviru projekta pokrenuti je internet portal investinbaranja.com s ciljem pružanja detaljnih informacija u ulagačkim mogućnostima.